minuta odmora Medveščak. Osobna pogreška, Maja Tadić, njezina četvrta osobna pogreška. Thank you.
Posledná pogreška Tatarina Matijević. Izmjena Raku. Ušla je 10. Bonus. Ušla je 10. Ušla je 10. Ragusa je sada također u bonusu. Se a dom svokolova
Thank you.
Patricia Zuma.
Thank you.
Osobna pogreška Karla Karajžić. Uzelac, koša vrijedni, osobna pogreška, Ana Kaklička.
Jedina četvrta.
osobna pogreška Josipa Zovko. Osobna pogreška, kraj je stabilan. Osobna pogreška, Leona Hristić.